Hajduki treću utakmicu zaredom u prvenstvu nije uspio doći do pobjede. Bili su odigrali 2, -2 s Osijekom na opus areni. Utakmice koje su čak bili loše ekipe, tako su propustili skoristi tremi Dinama i Rijeke na Maksimiru dan ranije. Utakmica na opus areni bila je zanimljiva, dosta atraktivna, pogotovo kad se usporedi sa inače utakmicama Hajduka ove sezone koje su dosta kontrolirane. Posebno kad se usporedi s prvom utakmicom Hajduka i Osijeka na poljudu koja je bila sve samo nezanimljiva. Ali isto tako, Hajduk je imao opet problema u obrani, puštalo je na sve strane u nekim situacijama, problemi su bili taktičke prirode i što se tiče reakcije igrača, tako da je ovo bila prva utakmica ove sezone u kojoj je Hajduk primio dva gola. S druge strane, Hajduk u fazi napada nije bio pretjeran opas na nekoliko razloga, zato prije svega Osijek je bio izuzetno discipliniran i taktički uredan u fazi obrane, i što se tiče situacija na postavljenu obranu, i što se tiče defenzivne tranzicije. Druga stvar, zatvarali su dosta dobro Livaju i sve one lopte koji su išli prema njemu rješavali su onim sitnim prekršajima koji su uvijek na rubu da budu svirani ili da ne budu, ovisno o tom famoznom sudačkom kriteriju. A Čulino je puštao dosta čvršu igru i nije svirao puno tih sitnih prekršaja koji bi se možda u nekim drugim okolnostima svirali, barem dio njih. I treća stvar, na ljevom krilu kod Hajduka je bio Leonda i Jakub. Desetka je bio Pukštasa, na desnom krilu Anthony Kalik i onda na desnom beku Dario Meljak. To su sve igrači koji imaju svojih popriličnih kvaliteta. Ja ću prvi uvijek brani Kalika, Melnjak je odličan igrač. Ali, ali kad, kad, imamo takvu situaciju da imamo da je jako apuksta sa i Kalika, i onda još je iza, a napadaš ekipu koja je u formi, koja se disciplinirano brani sa petorice u zadnjoj liniji, to jako teško rezultira velikim brojem napada, velikim brojem, odnosno prilika. Prvo polovrijeme je bilo dosta sadržajnije od drugoga, što se tiče šanci s obje strane, pa idemo pogledati kako je to izgledalo. Eduk je po u devetoj minuti. Puksa šalje loptu između linja koja jednostavno ne može proći, ali Omerović griješi. Dakle, uzima loptu i daje na desno krilo za Kalika, a on pronalazi Livaju koji odlično ulazi na drugu stativu ova akcija je bila dosta pozitivna stvar u Hajdukom nastupu, jer kad znaš iskoristi protivničke greške, onda ti je sve lakša. Ovo je klasična protivnička greška koja je iskorištena na najefikasniji mogući način. Livaja naravno pravovremeno ulazi, onda treba i pohvaliti reakciju Malenice, koji se ispruži, koji je uspio doći do lopta, ali jednostavno to je bilo neobranjivo. Ovo je prva šansa za Osijek, nekakav polupresnik Hajduka, nazovimo ga tako. Tu je šalje loptu preko cijelog terena, Hernani odlično ulazi u prostor i Šarlija ovdje izlazi u njegovo dupliranje i ne gleda da mu Jakupović ulazi za leđa. Jakupović ostaje sam i iz blizine pucali Lučić fantastično brani. U ovoj situaciji Šarlija mora biti ovdje, odnosno zatvara dijelom liniju dodavanja, dijelom Hernanja ako prođe u Removića. Nije toliki problem što ovo dodavanje u startu prošlo, koliki je problem to što je Jakupović baš ovako ostao sam. Ovo je sad šansa glavom Pukštasa. Bio u jednoj dobroj situaciji minutu ranije, samo je to blokirano. Ovdje Malenica dobro brani. I onda nakon kornera Livaja glavom, Malenica opet odlično brani. Ali iz ovoga se izrodila kontra za Osijek. Koja je, zavr... koja je rezultirala još jednom velikom šancom. Ovaj put za Hernanija. Ovdje Lučić fantastično mu izlazi u zatvaranje kuta, sve mu zatvara, Hernani puca jedino gdje može i Lučić što odlično brani. A ovdje vidimo, vidimo još jednom tu obranu i ovdje vidimo taj Levain pokušaj koji je Malenica dobro branio. I onda gol Jelenića za 1-1 nakon slobodnog udarca. Puštas je tamo krio procijenio loptu, izgubio skok, a Jelenić onda ulazi za leđa Rakitić i šalje koji gleda isključivo loptu, ne gledaju šta im se događa iza leđa i Jelenić zabija iz blizine. tuze. nakon utakmice kritizirao Puštasa zbog ovoga što je izgubio skok, ali Jelenić ne smije ovako ući. Pogotovo nekad Hajduk ima dovoljan broj igrača da ovako ostane sam. Da je Osijek bio opasnija ekipa u prvom dijelu, govori statistički podatak koji kaže da su imali 30 dodavanja u zadnju trećinu, a Hajduk samo 14. U drugom poluvremenu je situacija bila poprilično drugčija, ali Osijek je odmah došao u ostavu u 58. minuti i onda prepustio inicijativu Hajduku, koji opet nije bio dovoljno konkretan. Pa idemo pogledati kako je to izgledalo u drugih 45 minuta. Ovo je jedna situacija koju vidimo relativno dobro koncipiranu akciju Hajduka, trokut, pušta sa Kalika ili je sve dobro odrađeno, ali osjećani su dobro postavljeni i toliko zgusnuti da se ovdje jednostavno nema šta dogoditi. Livaj je dobro ulazi u prostor, Kalik mu dobro daje loptu, ali to je jednostavno sve zatvoreno. I onda gol Osijeka za preokret 58. minuti, Jelenić je ovdje pucao, a Jakupović je valjda malo dotaknuo loptu. Teško ovdje i šta reći, jer Gatuzo je kritizirao Lučića, ali ovo je ovaj oštar poluvisoki ubačaj na peterac. Lučić stvarno teško može stići prvi do lopte. I onda taj odbijanac vremović je čak tu u bloku. Jako je teško u ovoj situaciji baš krivit nekoga za ovaj gol, ali indikativno je što je opet taj gol pao iz prekida. Vidimo na primjer jednu situaciju kako Osijek, koliko je Osijek igrači za lopt ili vade čeka loptu u među prostoru, ali ovo je realno najbolje što je mogao napraviti. Udarac kroz blok, malo nisa to brani. I onda gol Hajduka za 2-2. Ovdje prekršaj na, na dialog. Brzo izveden slobodan udarac. I to je jedna od rijetkih situacija u kojoj su osjećani uhvaćeni nespremni. Ide centar šut, Livatu spušta glavom za Uremovića koji je bio dosta opasan u napadu u drugom poluvremenu i koji ovdje zabija gol. Vidimo ovdje kako su, kako su Hajdukovci brzo izveli ovaj slobodni udarac. Osjećani se još nisu ni namjestili. To onda na kraju gol. Ovdje se postavilo pitanje je li Livaja napravio prekršaj u napadu. Ali on nema veze s bez obzira na to što je iz određenog kuta, još kad se zaustavi njim kad to izgleda kao nekakvo guranje, ali mislim šta bi trebali napadači više ne skakati na loptu. Dinamo i Rijeka remizirali su u subotu na Maksimir utakmici bez golova. U tom susretu Dinamo nije pokazao apsolutno ništa i Rijeka je bila osjetno bolja, momča. Rijeka je sve napravila na bazi tranzicije i direktnih napada to je točno ono što Hajduk treba radi protiv Dinama u nadolazoćem velikom derbiju. Ovo je jedna od dvije situacije rijeke koje su mogle biti puno opasnije nego što su na kraju bile. Teofil ovdje greši u dodanju, Selahi oduzima loptu, ali umjesto da da, pašaliću koji ulazi u prostor, on puca sam, i promašuje gol mislim i on je bio u dobroj situaciji ali ovdje dodavanje dovodi u puno bolju priliku a onda je ovo prva baš velika šansa Smolčić odlično oduzima loptu i pokreće akciju s par poteza duga lopta na Đuahru koji bježi Ristovskom ali Zagorac brani stvarno fantastično to je taj ključ to je to preko čega je Rijeka najčešće i najviše prijetila Dinamu i to je ono gdje i Hajduk treba traži svoje šanse. Jednostavna akcija kroz par poteza i to je to. Opet jedna direktna komita akcija, Petrović kretnje odlati Lati Torente, onda otvara liniju dodanja prema Fruku, on prebacuje loptu do Pašalića koji puca, lopta se odbija do Đuahre i Zagorac opet izlazi u zatvaranje kuta i fantastično brani. I opet slična situacija kao u prvom dijelu sa Selahijem, samo sad Fruk ide sam do kraja ako ima otvorenog igrača koji ulazi u prostor. Dakle, sve što je Rijeka napravila, napravila je iz najjednostavnijih mehanizama, ali ono što je još vrlo važno, bilo je kompaktno i disciplinirano u fazi obrane. Sve će to biti ključ za Hajduk protiv Dinama, samo je pitanje hoće li to moć biti odrađeno na toj razini. Dobra vijest za Gatuza je to što se Dominik Prpić vratio nakon ozljede, odradio treninge s ekipom, je odigra zadnjih pola sata, oključujući sudačku nadoknadu na opus areni. Samo je pitanje hoće li on uspjeti riješiti sve te probleme ili ih samo ublažiti. Isto tako će biti vrlo važno koja će biti krila na terenu kod Hajduka i na koji način će odigrati utakmicu tu od početka zaziva prava krila. I opet je na presjeci pred utakmicu s Osijekom rekao da želi veći doprinos od krila, ali protiv Dinama neće dobiti taj efekt ako će opet krilo biti Antoni Kalik bez obzira na sve njegove kvalitete. Hajduku će protiv Dinama treba prava krila i treba će njihov doprinos koji će biti na razini klasičnih krila. Stanje na vrhu ljestvice ostalo je nepromijenjeno nakon 14. kola zato što su svi premizirali međusobno i Dinamo dolazi na poljud također u ne baš dobroj formi. Isto kao ni Hajduka, još ih u međuvremenu čeka u srijedu utakmicu Ligi prvaka protiv Borusije Dortmund. Derbi je uvijek neizvjesan i uvijek vrede nekakva drugčija pravila. Nijedna i druge, ni ekipa nisu u najboljoj formi i vidjet ćemo šta će biti na poljudu. Vidimo se.